Ima prijatelj Igre Lukača. Da. Moguće to radim iz onome kulma način. Penzioneri, jovi, mislim, moraš biti tu, čovjek, možeš ti da radiš od 11 ili po odne do 3, 4, za to, a ina. Jebi ga, nije snimao sam ništa. Neće jesi? Sad će. A šta je bilo osjetlo? Preplemen za njih. Posjetiti posljednu pažnju u tome otići ću u postrojku da steknem neposredan mu i tako me i on izvijestio večeras. Moramo, najprije su interesi Hrvatske, onda je moj osobni osjetaj i onda je sve drugo. On je, svi to znaju, on je uspješno zapovjedao, u Hercegovini je spasio, kako se kaže, ono što se maksimalno može vratiti najveće priznanje. I ona njih, to je jedna porodnica mala koja je imala ogromne rezultate, živjela je u Hercegovini 3 mjeseca izdvojeno. Hercegovac je taj hrvatski svijet, kako se kaže, ono zadnji pojam, jer je ono i tako je to treba posirati i treba im dati mogućnosti i zna, ali gledaj, tu nas ima dosta starih, baš ne tako jako, ne vam jedni hvali prosjek, znači, ali molim iskustva, pa ćemo pomoći čovjeku da on vidi da su nešte interesi njegove nacije, a onda su osjećaj. Ideš tamo gdje si najefikasniji, gdje si najkoristniji. Amerikanci svoje pasaju u sve džungle. Dostaju se stanovnice, probijaju. Šitke na tamo i još je god pozva. A to su to radimo to ovaj lijepo govorice. Sutra sam ja i lako s tim se na nasjeću. Sad je tu. Što nam rekao će da nam pa ćemo to rješiti. Pogledajte sve, a mi idemo. To je ono, boli, bos i još ti zima. Uvijek se najbolje jedu se pravi. Ja sam vama tada zapazio 7 sati. Ja sam se raspitao i rekao sam da ste jako umorni. Ja sam tehniku ruku opustio. Nisam bilo mi sada kakvi koji ja nije. Nije nije znamo što je. Mi smo u 4.5 imali sastanak. Nije da bi bilo cijelo se pazio. Mogući nas u buduće vi uzeti Slavica, Vrema Šolica, svako je u 8 mjeseca ovdje Krantrebera, jer je umno, od sutra, svako jutro od sutra.